Poštovani gledatelji Max Sporta, srdačan pozdrav u susret početka posljednje utakmice elitne runde kvalifikacija za svjetsko prvenstvo u futsalu između Slovačke i Hrvatske u Levicama. Jako lijepa kombinacija, Hrvatska vodi 1-0. Kako je Perić odložio za Vukmira. Fenomenalan početak Hrvatske u Levicama. Točno ono što se može čuti sa klupe. Bravo svi. A kako događa Kristijan Čekol. 2-0. Opet prekid, opet pogodak. Druga minuta susreta. Hrvatska je odlijepila na lijepih 2-0. Tu je Kustura s loptom, Sekulić mu je lijevo, Kustura će pokušati sam završiti, ništa od toga. Dario Marinović na parketu, Akuraja, lijepo okreće vratara, kakva akcija! I lakoćom je Dario Marinović to pospremio u mrežu. Marinović. Marinović i dalje, Marinović za Jelavića koji gađa vratnicu, Marinović, umalo autogol Vaktora. Slovaci su nastreljani. Evo kontre i evo pogotka za 3-1. Vidjeli smo samo ovaj završni dio akcije. Bio je udarac iz kuta za Hrvatsku, očito su Slovaci vrlo brzo ukrali loptu. Ali to je dobro upozorenje za naše, da nema opuštanja. Presječena lopta, lak plijen za Slovake i evo neprilike i to je gol za 3-2. Martin Smeržička koristi poklon i vraća Slovačku u igru. Bližimo se ulasku u posljednju minutu prvog dijela i dalje je prednost od jednog pogotka na strani Hrvatske. Uuu, kakav zgoditak Luke Perića! 4-2! Tako to rade pravi majstori, sa stilom. Čekol, evo prostora za udarac, trese se okvir gola, šteta. Najbolja prilika Hrvatske u nastavku. Hrvatska je na dobrom putu, da dođe do pobjede i onda se zatresla greda. I ovdje će na kraju biti svirano što? Mateo Mužar je tu bio u srazu i čini se da je to kazneni udarac za Slovačku. Završio je na parketu Martin Smeržička. I greda se trese, ostaje 4-2. Nisu uspjeli iskoristiti kazneni udarac Slovaci. I to je kraj. Završio je okršaj između Slovačke i Hrvatske. Spuštamo zastor na ovu elitnu rundu kvalifikacija za svjetsko prvenstvo. Hrvatska je upisala pobjedu na gostovanju i popela se na 12 osvojenih bodova u našoj skupini. Francuzi su pobjednici skupine i oni se direktno kvalificiraju na svjetsko prvenstvo sa 16 osvojenih bodova. Mi smo eto na drugome mjestu s osvojenih 12 i nastavljamo dalje.